Korisnici društvenih mreža dijeli e-mail koji je poslala zastupnica naše stranke u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine Miomirka Melang, a u kojem se negativno govori o Ezanu. SAF pojašnjava da u njenom mailu upućenom na adresu Udruženja likovnih umjetnika primijenjenih umjetnosti dizajnera Bosne i Hercegovine, koji je naslovljen sa Ezan, stoji: "Zašto moramo slušati poziv na molitvu mi nevjernici, i to 1825 puta godišnje, svaki dan, 365 dana, 5 puta dnevno? Kakvo je to uporno i bezobrazno ispiranje mozga? Kako bi bilo vama muslimanima kada biste slušali Zdravo Mariju 5 puta dnevno, čak i da se ne emitira sa tornja crkve, nego na primjer na televiziji? Ništa u prirodi nije tako perzistentno zvučno agresivno, to jeste agresivno uplitanje u život drugih. Opomena da oni imaju pravo nad zvučnim prostorom i da o njima svako mora čuti. Permanentno ideološko propagandni džingl, Allah je jedan, Allah je najveći, nema drugog Boga osim Allaha." Ona je kazala kako je riječ o performansu, a ne njenom stavu, a o svemu se oglasila i Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini. Iz rijaseta Islamske zajednice između ostalog kažu da je zanimljivo da je Miomirka na ovakav način posegnula za Ezanom, muslimanskim pozivom na molitvu, koji evo već 15. stoljeće odzvanja svim stranama zemaljske kugle, tamo gdje žive muslimani i gdje su slobodni ispovijedati svoju vjeru, a ovdje u Bosni odzvanja duži od pola milenija, tako da su se na njega navikli i ljudi i životinje i biljke, i brda i doline, i voda i zrak. Tom pozivu su se muslimani odazivali u većoj ili manjoj mjeri, dok su se drugi prema njemu odnosili sa poštovanjem, prihvatajući ga kao neumitnost zajedničkog života ljudi. Ističu da neće Miomirki govoriti o Ezanu, ona ga očigledno ne čuje, pa i ne primjećuje da to ljudski glas poziva molitvi Bogu, skrušenosti, integriranju svijet prirode. Ona čuje samo buku i doživljava je kao atak na zvučni prostor koji valjda pripada samo njoj. Nećemo joj govoriti ni o tome da muslimana, njenog susjeda ili komšiju, Ezan prati i kada dolazi i kada odlazi sa ovog svijeta, te tokom cijelog njegovog života, da mu je Ezan jedan od pokazatelja identiteta, duhovna orijentacija i da ga podsjeća na njegovu duhovnu bit, na osnovni razlog njegova stvaranja, ali hoćemo se zapitati kakav bi svijet izgledao kad bi životna pravila donosili ljudi poput nje. I da li bi u tom svijetu uopće bilo mjesta za muslimane? I o kakvoj se pobogu umjetnici radi, kakvoj umjetnosti? Zar umjetnost nije težnja da se čovjek uzdigne na viši nivo, da se razvije ono dobro u njemu, da se dodatno oplemeni ambijent i prostor u kome se živi, da se na vidjelo iznesu ljepota i uzvišena osjećanja? Ezan ima tu svrhu. Miomirka ima mržnju. Istinska umjetnost s tim nema ništa. Politička pak stranka čija je Miomirka zastupnica trebala bi imati brigu, kaže se u saopćenju Ureda za odnose sa javnošću Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini.